snažnija nego što ikad prije bilo. Danas je Hrvatska čvrsto u srcu europske integracije, jedina zemlja u povijesti proširenja Europske unije koja je iste godine, istog mjeseca, istog dana ušla u europodručje i u šengenski prostor. To nikom drugom nije uspjelo. U vremenu najvećih kriza. Ušla u europski stabilizacijski mehanizam koji nam omogućuje takvu sigurnosnu mrežu da nema tog vanjskog šoka koji bi nas mogao pogoditi, a da iza nas neće stati cijela najrazvijenija Europa sa svojom silinom i snagom svog gospodarstva. Toga nema. Nikada Hrvatska nije imala na raspolaganju 25 milijardi eura što bespovratnih sredstava, što najpovoljnijih zajmova iz europskog proračuna kao poluge svoga razvoja. A da to učinkovito radimo, pokazali smo već sada, na kraju ovog našeg drugog mandata. Mi smo, kako uvijek, otprilike malo manje obećamo, a puno više isporučimo, rekli u nacionalnoj razvojnoj strategiji da bismo do 2030. htjeli doći na 75% razvoja prosjeka Europske unije. A mi smo već u prosincu prošle godine sa gospodarskim rastom u 2023. od 2,8%, koji je 5 puta viši nego prosjek rasta u eurozoni i u Europskoj uniji uopće, došli da nam je BDP narastao sa 47 milijardi eura 2016. na 76 milijardi eura 2023. nominalni BDP i da smo već sada na 76%, evo jučer sam bio u Bukureštu s premijerom Orbanom, koji je odmah rekao, kaže, dostigli ste nas. Kaže, stigli ste nas, vi ste na 76% razvoja kao i mi. Europske unije, ušli su u Europsku uniju 9,5 godina prije nas. 9,5 godina ušla Mađarska u Europsku uniju prije Hrvatske. A zašto ovo govorim? Govorim zato jer imam dojam da nas kršitelj Ustava i njegovi jataci hoće spasiti od svega ovo. Zamislite vi kampanju... Zamislite kampanju u kojoj Hrvate treba spasiti od Pelješkoga mosta. Treba spasiti Hrvate od druge cijene tunela Učka. Treba spasiti Hrvate od koridora 5C kroz Baranju do mosta na Svilaju i mosta kod Gradiška. Treba spasiti Hrvate od autoceste prema Sisku. Treba spasiti Hrvate od tunela Kozjak koji će biti gotov za godinu i pol dana. Treba spasiti Hrvate od obilaznice Splita, od nastavka izgradnje autoceste od Ploča do Dubrovnika. Od ceste koja će spojiti Varaždin, Ivanec, Lepoglavu i Krapinu. Od ulaganja u budućnosti 6 milijardi eura u željeznički promet. Treba Hrvate spasiti od LNG terminala na Krku. Od Zagrebačke obale u luci Rijeka. Od uvrštavanja Hrvatske u 4 transeuropska prometna koridora, uključujući po prvi puta i Split. Treba stvarno Hrvatsku spasiti o takvoj budućnosti i ovakvih ostvarenja. Treba Hrvatsku spasiti od novog kvalitetnog zakona o hrvatskim braniteljima. Treba spasiti Hrvatsku od zakona o nestalim, o stradalnicima, o civilnim stradalnicima u Domovinskom ratu. Od za sada 4 velika veteranska centra kao znak respekta i poštovanja prema hrvatskim ratnim vojnim invalidima i njihovim obiteljima u Petrinji, u Daruvaru, u Šibeniku i Sinju i još 5 takvih koji će se izgraditi iduće 4 godine.